Naslovnice obovjesnika Đakovačko-Osječke nadbiskupije koji u kontinuitetu izlazi 150 godina. Velika je to obljetnica za najstariji vjerski časopis na hrvatskom jeziku. Pogotovo ako uzmemo u obzir da je naš vjesnik Đakovačko-Osječke nadbiskupije koji je pokrenuo biskup Josip Juraj Strossmayer 1873. godine u mjesecu siječnju, časopis koji kontinuirano izlazi, ja bih rekao i unatoč svim nedaćama koje su ga zadesile, odnosno povijesnim okolnostima kroz koje je prolazio, nije prestao izlaziti. Najteža vremena za vjesnik nastupila su nakon što je na vlast došla komunistička vlast. Najprije su biskupiji oduzeli tiskaru biskupijsku, nacionalizirali je i onda pod izlikom da nema papira odbili tiskanje vjesnika. Povodom 150. obljetnice vjesnika održava se i Međunarodni znanstveni simpozij. U kršćanstvu je jako važno sjećanje, jako je važno činiti spomen. Prije svega mi vjernici spominjemo se Božjih djela u povijesti spasenja, u povijesti crkve, u našim osobnim životima, a onda svakako da se spominjemo i Božjih djela koje je činio preko ljudi. Bog uvijek ljudima dolazi preko ljudi, tako da evo ovim dvodnevnim slavljem želimo učiniti spomen svih onih koji su ugradili svoj život, svoja promišljanja, svoje djelovanje u ovaj vjesnik kroz 150 godina. Rekao bih da je vrlo važno danas u kulturi buke, u kulturi galame, gdje smo izgubljeni, gdje se više ne znamo savrati, ponovno otkriti gestu čitanja. A gesta čitanja nas vraća nama samima, ona nas uči mišljenju i u tom smislu ovo glasilo, vjesnik Đakovačko-Osječke biskupije, nam pomaže da upoznamo sebe, da otkrijemo u ovom ludilu buke ovu vrlo važnu gestu čitanja. Vjesnik Đakovačko-Osječke nadbiskupije trenutno izlazi kao časopis za pastoralnu orijentaciju jednom mjesečno. On u biti ima četiri glavna dijela. Prvi dio je uvijek tema broja, dakle određeni fenomen, određena tema koja se obrađuje kroz stručne članke. Potom je jedan dio posvećen župniku i župi, treći dio je posvećen vjeroučiteljima i četvrti dio donosi vijesti, odnosno takozvani informativni dio, izvještaj o događanjima u crkvi. Mi nismo nekakva ogromna naklada, tiraža, ali da mi bez nekakvih velikih lomova sad i u posljednje vrijeme, što je osobito sa tiskanim medijima, da mi to nismo baš osjetili, nego da se vjesnik dalje mogao razvijati, da je evo i jedan časopis za pastoralnu orijentaciju ne samo svećenika, nego i vjeroučitelja u školi, suradnika u župnoj katehezi i drugih teološki obrazovanih vjernika, laika i župnih suradnika. Tijekom povijesti vjesnik je izašao izvan granica Đakovačko-Osječke nadbiskupije i trenutno odlazi na adrese hrvatskog pastorala u 13 svjetskih zemalja.